Dragi braćo i sestre i poštovani prijatelji, dobrodošli na ovu biblijsku prezentaciju koja nosi naslov Veliko proročanstvo našeg gospodina, znakovi vremena i kraja doba, Matej 24. poglavlje. Kao što to već, ja vjerujem, dobro znate, mi već neko vrijeme proučavamo drugu Solunjanima. Drugo poglavlje, reci, od 9 do 12. Rekao sam to, opet ću to ukratko ponoviti. To činimo iz razloga što će nam to pomoći da bolje razumijemo neke dijelove Mateja 24. poglavlje, posebice retke 25 do 27, kao što ćete to kasnije imati prilike i vidjeti. E sada, nešto od ovoga što ću reći u ovom današnjem video uratku i u narednih nekoliko video uradaka mi smo već razmotrili. Ali ipak nikada ne možemo biti, znate, ono kažem, staloženi, slegnuti ramenima, sad to je to, sad sve znam. Ne. Iz najmanje dva razloga. Zašto? Pa kao prvo, ta četiri retka iz druge Solunjanima 2, 9 do 12 se odnose na kraj doba i mi smatramo, a to ćemo i danas vam imati prilike dokazati, se odnose prvenstveno na posvećene, ne na svijet. Znači, mi smo do sada nekako to onako općenito, jel, analizirali. Nismo stavljali tu neki posebni naglasak na one koji su istinski posvećeni. Nismo sa tog stajališta razmatrali te retke. Jel? Ali mi smatramo da je prvenstveno, dakle, ta poslanica prije svega napisana posvećenima, pa onda i ti reci, logično se odnose prvenstveno na posvećene, jel? A ne na svijet. I drugi razlog, onda iz tog razloga slijedi ovo prošireno objašnjenje, jel? A drugi razlog je taj što se te stvari odnose na događaje koji će se uskoro, braćo i sestre, početi odigravati. I znate, bolje je biti i više nego pripremljen, nego nikako pripremljen. Kada kušnje i obmane počnu, bit će prekasno, vjerujte, za daljnje proučavanje, kopanje i pripremu. Pa onda idemo, dakle, u to detaljnije, dublje proučavanje, proširenije, jel? Krenimo, znači, onda od druge Solunjanima 2.9. Znači, druga Solunjanima 2.9. Tu kaže njega, odnosi se na gospodina Isusa Krista, jer prethodni redak govori o, dakle, njegovoj prisutnosti. Ja. I onda kaže njega, čiji je dolazak na grčkom parousija, znači prisutnost, po djelovanju ili popraćeno djelovanjem Sotone sa svom silom i znamenjima i lažnim čudesima. Ovo veliko, snažno Sotonino djelovanje, zablude, dogodit će se, znači, tijekom drugog dolaska našeg gospodina. Ne kad dolazak ili parousija, odnosno prisutnost, počne, već tijekom, u nekom trenutku, tijekom njegove prisutnosti, još uvijek leži u budućnosti. I ta velika obmana prethodit će uništenju nominalnih sistema i odvijati se neposredno prije faze prisutnosti koju se naziva epifanija. Sotona će tada kontrolirati i manipulirati čovjekom grijeha, to jest velikim antikristovim sistemom, tako da će on raditi vrlo grozničavo taj sistem. E sada, koja je razlika između, ovdje kaže, sile, znamenja i lažnih čudesa?
Krenimo redom. Prvo, sila. Sotona će, braćo i sestre, iskoristiti svu moć koju je imao kroz stoljeća. On će dobiti još više slobode i moći tijekom Isusove druge prisutnosti. Radit će svim snagama da učini ono što želi, samo sa određenim teško vidljivim ograničenjima. Djelovat će kroz čovjeka grijeha, sa svim vrstama zabluda i ogromne moći. To jest, radeći kroz svoje veliko remek djelo, Antikrista, sistem, i majku i kćeri, zvijer i lik zvijeri, prevarit će cijelu nominalnu crkvu, kao i uglavnom cijelu klasu velikog mnoštva, osobito one duhovne bebe koje su još uvijek zarobljene unutar Babilona. Jedan od njegovih trikova, prvi od mnogih, može vrlo lako biti da iskoristi svoju staru, isprobanu, dokazanu metodu maskiranja u anđela svjetla, temeljito ih uvjeravajući da je sam Gospodin taj koji radi u tim sistemima i kroz njih, da je on taj koji izvodi razna čuda, znakove i čudesa, i budući da je to tako, da bi onda trebalo uzeti u obzir proglase koji dolaze iz tih sistema prema Otkrivenju 16. poglavlje 13. i 14. redak. Mi u najmanju ruku vjerujemo da će ovo biti jedna od njegovih obmana. Protivnik ima mnogo strijela u svom tobolcu sa kojima može varati. Stoga, budući čas velike kušnje ima veze sa moći i obmanom Sotone. To imamo na umu. Dakle, ponavljam, čas velike kušnje ima veze sa moći i obmanom Sotone. U vrijeme raspeća Isus je rekao prema Ivanu 14.30. Možemo to, moram vas čitati. Dakle, Ivan 14. poglavlje, redak 30. On kaže, neću više s vama mnogo govoriti, jer dolazi knez ovoga svijeta i u meni nema ništa. Poput Isusa, njihove glave, članovi stopala, kad kažemo taj izraz stopala, to se odnosi na posljednje članove tijela Kristova sa ove strane zastora, imat će slično iskustvo i umrijeti od ruke Sotone, kao znači i sam gospodar Isus. Onda drugi izraz znamenja. Farizeji i Saduceji zahtijevali su od Isusa znak. Znak sa neba, prema Mateju 16.1. Nisu htjeli čudo iscjeljenja, nego znak s neba. Sada, na kraju doba, ako će, kako mi očekujemo, Sotona manipulirati velikom silom da proizvede znamenja, izvještaj sugerira da bi se moglo dogoditi nešto vizualno. Ne samo da ono ikona krvari ili neko možda čudo iscjeljenja, što je neki više ovako lokalizirani znak, već vidljivi znakovi koji će imati svjetski učinak. Moglo bi se čak činiti kao da se nešto događa u odnosu na Boga prirode, nešto jasno nadnaravno i na nebu. I treće, lažna čudesa. To će biti vadljive, lažne pojave koje uče neistine. Ponekad se, znate, neistina uči bez riječi. Kao kad je Sotona imao zmiju da jede zabranjeno voće u Edenskom vrtu. Međutim, ova buduća lažna čudesa vjerojatno će biti čujna i vizualna.
Evo, recimo u prošlosti smo imali, to jest postojali su vizije Djevice Marije, kao i glasovi i poruke koji su davali lažne upute. Mnogi ne vjeruju da se vizije zapravo događaju jer se uglavnom odvijaju u lokaliziranom području. Ali što ako se takvo što dogodi na svjetskoj razini ili čak cijelom gradu ili državi? Pretpostavimo da je znak popraćen sa TV porukom. Pretpostavimo da su anđeli viđeni kako lete iznad Vatikana. Ili je NLO sletio sa naizgled prijateljskim nadmoćnim bićima kako daju savjete. Stvar je u tome da će biti velikih obmana. Male su radile kroz cijelu povijest. Međutim, budući da Sotona ovaj put koristi svu moć, svu silu, buduće obmane biti će demonstrativnije i raširenije od bilo čega do sada. Oni će lagati o svemu što je dobro i istinito kroz pomamu za zabludom, na grčkom energeia, djelotvorna operacija ili energična operacija sa svom moći, to jest pomama za određenim stvarima kako bi se prevarilo. U drugom svesku studija Svetog pisma blizu je vrijeme na stranici 358. i 359. Pastor je ovako preveo taj tekst Druge Solunjanima 2:8-12. On kaže ovako. U Drugoj Solunjanima, to je ovako treći odlomak, dakle stranica 350, za vas koji imate primjerke ove knjige, znači to je 358. stranica, treći odlomak. I tu kaže u Drugoj Solunjanima 2:8-12 apostol Pavao objavljuje što se tiče Antikrista, kojega će Gospodin Isus ubiti dahom usta svojih i uništiti sjajem dolaska, odnosno prisutnosti svoje. Svjetlo istine će prodrijeti u svaki predmet. Razotkrivanje ispravnog i pogrešnog vodit će u veliki sukob između tih načela i između ljudskih nosioca svakog, prouzročujući veliko vrijeme nevolje i srdžbe. U toj bitci pogrešno i zlo će pasti, a ono što je pravo i istinito će pobijediti, među ostalim zlima koja sada trebaju biti konačno i potpuno uništena je Antikrist, s kojim je gotovo svako zlo u teoriji i praksi manje ili više izravno povezano. I upravo će taj sjaj, to sunčevo svjetlo od Gospodinove prisutnosti koje će prouzročiti dan nevolje, zbog čega će i u kojem će Antikrist sa svakim drugim zlim sistemom biti uništen. I sada, dakle, pastor daje svoj prijevod Druge Solunjanima 2:8-12. Kaže, njega koji djelovanjem Sotoninim, to je Sotonina moć i djelovanje, dolazi sa, ili kaže, popratno ili tijekom, jel, svom silom, lažnim znamenjima i čudesima i sa svim nepravednim zavaravanjem onih koji propadaju poradi toga što ne prihvatiše ljubavi prema istini da bi se spasili. Zato je njima Bog poslao jednu moćnu zabludu koja ih je navela povjerovati u laž, da budu osuđeni svi oni koji nisu vjerovali u istinu, već su našli zadovoljstvo u nepravdi. Nedostojni da imaju udjela u milenijskom kraljevstvu kao su nasljednici sa Kristom. Kao što je to navedeno u jednom od naših prijašnjih video uradaka, većina prijevoda pogrešno je iskrivila ovaj izraz čiji dolazak u 9. retku, da se odnosi na Antikrista. Riječ dolazak na grčkom parousia treba biti prevedena kao prisutnost. Niti se može odnositi na protivnika kao što neki sugeriraju,
jer je on bio prisutan cijelo vrijeme, to jest tijekom evanđelskog doba. Misao je, kao što je pastor ovdje sugerirao, da će tijekom druge prisutnosti našeg gospodara Sotona biti vrlo aktivan koristeći vrlo snažno djelovanje zablude. A sad nastavimo dalje sa 10. redkom, znači druga Solunjanima, 10. redak, drugo poglavlje, 10. redak. Kaže, i sa svim nepravednim zavaravanjem u onima koji propadaju, jer nisu prihvatili ljubav istine da bi se spasili. Kao što sam to spomenuo u uvodu u ovaj sadašnji video uradak, ova poslanica je upućena posvećenima, braćo i sestre. Kao i ovaj redak. Na samom kraju doba, znači, neki od posvećenih će propadati. Zašto? Čitali smo ovdje. Jer nisu prihvatili ljubav istine da bi se spasili. Ovo je snažna poruka, braćo i sestre. Da nam drugi tekstovi Svetog pisma ne govore o klasi velikog mnoštva, 10. redak bi zvučao kao da postoje samo dvije mogućnosti. Prva, oni koji nisu prevareni neće propasti, to je malo stado. I drugo, oni koji su prevareni će propasti, odnosno otići u drugu smrt. Istina je da će bilo tko od posvećenih koji imaju duh pogreške ili duh obmane biti u opasnosti od propasti ili druge smrti. Ali određeni tekstovi Svetog pisma, kao recimo poslanica Jude 23. redak, pokazuju da će neki koji će biti u mjeri, nekoj mjeri prevareni, ipak biti izbavljeni, biti spašeni. Drugim riječima, na samom kraju doba, braćo i sestre, svi posvećeni koji ostanu nakon što članovi stopala, odnosno zadnji članovi malog stada, Kristovog tijela, budu bili uzeti sa scene, biti će u opasnosti da propadnu u drugoj smrti. Osim ako ne dođe do pravilnog odaziva i pokajanja. Svi posvećeni, osim članova stopala, bit će prevareni u većoj ili manjoj mjeri, barem trenutno. 10. redak nije usmjeren posebno na nominalnu crkvu, kukolj, već na posvećene, braćo i sestre, na one koji su primili istinu, ali nisu prihvatili ljubav prema istini. Ovaj razred je odgovorio na istinu, odazvao se na istinu, ali sa skrivenim motivima. Znate, iako u početku možemo primiti istinu iz ljubavi prema njoj i na temelju toga se posvetiti, onda, ovisno o tome kako reagiramo na kušnje i iskustva, bilo da radimo kompromis, načela i tako dalje, i tako prolazimo kroz pogoršanje situacije, više ne bismo slijedili istinu zbog ljubavi prema njoj, a neki imaju skrivene motive za posvećenje. Našu ljubav prema istini treba zadržati. Hoćemo li završiti u malom stadu, velikom mnoštvu ili klasi druge smrti, ovisit će o tome koliko smo duha istine upili i bili joj vjerni. Potpuno ili cjelovito upijanje rezultirat će nagradom za koju smo pozvani, braćo i sestre. Rezultirat će sudbinom ili udesom da ćemo biti dio malog stada. Dok djelomičnim upijanjem ćemo izgubiti tu nagradu zbog koje smo pozvani. I naći ćemo se kao dio klase velikog mnoštva. A zanemarivanjem toga svega
dospićemo u drugu smrt. Veliko mnoštvo vrši gospodinovu volju, ali ne radosno i iz ljubavi prema njoj, djeluju iz nužde i zbog životnih okolnosti koje će ih na koncu urazumiti. Reci 9 do 12, ovdje znači iz druge Solunjanima, drugo poglavlje, odnose se na kraj doba. Tijekom gospodinove nazočnosti protivnik će raditi sa snažnim djelovanjem koje će imati učinak zablude. E sad, gledajte, budući da su i svijet i svjetovna crkva, nominalna crkva, cijelo vrijeme bili pod Sotoninim utjecajem tijekom evanđelskog doba, ovi reci posebno se odnose na nešto što će Sotona pokušati učiniti posvećenima prije nego što evanđelsko doba u potpunosti završi. Drugim riječima, kada Sotona prevari sve osim samih izabranih, neki će u istini također biti prevareni i tako si nanijeti, naravno, težu presudu od svijeta, jer su odgovorniji od svijeta. I svijet će biti prevaren, ali imat će buduću priliku. U četvrtom svesku iz serije studija Svetog pisma od pastora Rasela pod nazivom Bitka od Harmagedona na stranici 581. Pastor je rekao, znači stranica 581. Gdje kaže ovako da kaže nije samo naš gospodin posvjedočio o tim velikim zabludama, djelotvornim zabludama, sotoninim, nego također i apostol Pavao, i tu on navodi taj tekst iz druge Solunjanima 2.10 do 12. Jel? Kaže da je bilo precizno prorečeno kakav će oblik te prijevare poprimiti, to bi u nekoj mjeri ometalo njihovu zavodničku moć. Bog dopušta te prijevare upravo u svrhu razdvajanja pobjednika od svih drugih i jednostavno nam jamči da će izabrani biti sačuvani od pada. No ipak je sasvim moguće, ovo je bitno, da se neke od tih kušnji, rešetanja i zabluda mogu približiti, ovo želim naglasiti, mogu približiti onima koji imaju najveći stupanj svjetla sadašnje istine. Koliko je stoga veoma važno da se čuvamo u Božjoj ljubavi, da nemamo samo spoznaju istine koja nas sama može napuhati, nego da im osim toga imamo duh Kristov koji treba proizvesti ljubav prema Bogu i jednih prema drugima i suosjećanje prema svim ljudima i tako dalje i tako dalje. Stoga će, vidite, posvećeni biti podložni tim obmanama kao i svijet. Matej 24 podrazumijeva da će svi posvećeni koji nisu iz malog stada na neki način barem biti privremeno prevareni. Kombinirajući nekoliko tekstova Svetog pisma, možemo zaključiti da će veliko mnoštvo biti prevareno, drijemati u mjeri i izgubiti ulja na neko vrijeme, ali nakon toga će biti obnovljeni i spašeni, ali kao kroz oganj, kao što Pavao kaže u 1. Korinčanima 3.15. Kao što je apostol Petar isto izjavio, pravednik će se jedva spasiti prema 1. Petrovoj 4.18. Ako cijeli svijet leži u zlome, i bio je cijelo vrijeme u zlome, još od potopa kada je Sotona postao bogom ovoga svijeta,
Onda druga Solunjanima, drugo poglavlje, braćo i sestre, govori o dodatnoj obmani usmjerenoj posebno na posvećene. Drugim riječima, Sotona zna da je pred njim i Kristom bitka i da je samo jedan može dobiti. U dogledno vrijeme Sotona će shvatiti da je njegova bitka izgubljena, ali to vrijeme je budućnost. Jer za sada, barem se tako čini, kao da Sotonina stvar pobjeđuje. I prije nego što dođe do ove spoznaje Sotona, dobit će još više moći nego što trenutno ima. Na kraju će Isus preuzeti aktivniju ulogu u pogledu oduzimanja imovine Sotoni. Kad Sotona shvati kritičnost časa, poželjet će uništiti sa sobom što je više moguće. Osim toga, pokušat će uništiti sve Božje planove, frustrirati ih što je više moguće. On će usmjeriti svoj napad na posvećene gdje god oni bili, na pobožni element koji iskreno voli Boga i želi mu služiti. Bilo u nominalnom sistemu Babilona ili izvan njega. Tijek Sotoninog napada bit će prvo članovi stopala, dakle sami izabrani, posljednji članovi Kristovog tijela. Drugo, ostatak posvećenih, to je znači klasa velikog mnoštva. I treće, izraelski narod. Znači vidite, protiv bilo čega što se odnosi na Boga. Svijet je već zaslijepljen, to smo rekli, prevaren i apsorbiran u bilo što drugo osim evanđelja, sport, seks, znanost, novac, slavu i tako dalje. Stoga će Sotona koncentrirati svoju obmanu i napasti svakoga s kim Bog ima posla, na one koji imaju neku mjeru razumijevanja i istine. Otkrivenje 12. poglavlje, evo ako otvorimo taj tekst, Otkrivenje 12.17. Kaže ovako: i razgnjevi se zmaj na ženu, te ode zaratiti. Pazite, to je u budućem vremenu, to je nešto što tek leži pred nama. Jel? Kaže, te ode zaratiti s ostatkom njezina sjemena, s onima koji čuvaju Božje zapovjedi i imaju svjedočanstvo Isusa Krista. Ovaj tekst otkriva, jer se inače ovaj dio proročanstva odnosi na vrijeme Francuske revolucije. Stoga ovaj tekst otkriva da je Sotona još, znači, u vrijeme Francuske revolucije počeo planirati, kovati planove koji će kulminirati na samom kraju doba. Znači, prema ovom tekstu sad kojeg smo čitali, on je odlučan uništiti ostatak članove stopala ženinog sjemena, prave crkve. Nakon toga će se napad fokusirati na veliko mnoštvo u i izvan Babilona. Kad ih se riješi i oni napuste scenu, Sotona će preko Goga i Magoga usmjeriti pozornost na Izrael. Lažljivi znakovi i čuda, zablude i obmane bit će usmjereni posebno protiv istinskih posvećenih. Mnogostrukost obmana, jer je taj izraz korišten u tekstu, vidite i sami u množini, dakle mnogostrukost obmana pokazuje da će one biti na nekoliko linija i metoda i da će Sotona pokušati sve kako bi obeshrabrio, potkopao i prevario one koji vole Boga. Da biste došli do onih koji su u krugovima sadašnje istine, onih koji su upoznati sa porukom žetve, zahtijevat će profinjeniju obmanu. Nešto za što oni koji nisu u odgovarajućem stanju srca neće biti spremni.
takvi neće biti svjesni prirode njegovog napada. Budući da će zabluda biti laž, to znači da će obmanuti, smatrati laž istinom, nevjerovatno. Judina poslanica, braćo i sestre, sugerira da će ta zabluda biti na tragu tijela, na tragu suosjećanja i ljubavi. Stoga je mogućnost da se lažna koncepcija ljubavi, da će to biti prava obmanjujuća moć budućnosti. I to je već, ja vam mogu reći iskreno jer vidim kretanja u pokretu, da je to već počelo u nekoj mjeri. Naime, razmišljanje će se temeljiti na činjenici da je Bog ljubav, a Biblija izlaže načela ljubavi. Evo, recimo, primjer jednog takvog lažnog rasuđivanja, čak i sada, je vjerovanje neke naše braće da Juda nije otišao u drugu smrt. Evo, tu su, recimo, oni već na neki način prevareni. Jel? To je tek, možemo reći, početak tih obmana. A šta će tek biti, jel? Hvala vam svima na pažnji i pozivam vas da pratite i dakle sve preostale dijelove ove veoma važne, ako ne i životno važne, biblijske prezentacije.